I veliki pozdrav, dragi moji, dobrodošli u još jedan video. U današnjem videu ekipa moja dobra, poštena, ćemo malo pričati o parama i špediciji. Pa nadam se da će vam se svidjeti. Samo pozitiva, ekipa moja dobra, poštena. Da nastavimo dalje. Znači, veliki pozdrav za Ivana Šarića i njegovog brata. I pozdrav naravno za sve moje pratioce. Hvala vam od srca na svoj podršci koju mi pružate do sada. Danas sam odlučio, ekipa, da vam se javim sa temom, znači, špedicija i pare. I naravno, u toj špediciji odmor. Svi znate da sam radio ovdje, mislim većina vas zna da sam radio u Bosni i Hercegovini. Kad sam počeo snimati za firmu Čombe Šped, Čombe Šped je firma iz Bosne, ali ima ugovor sa Gebruder Weissom, tako da smo radili pretežno za Gebruder Weiss. Tako da smo radili za Gebruder Weiss, ekipa moja dobra, ništa nisam spremao, sve pričam iz glave. Spominjao sam i u prijašnjim klipovima da sam Bogdom počeo prije snimati, pa da vidite dok sam radio u ovoj firmi napravio BiH. Pozdrav sa Mehmeda Zaklana, mog direktora, eto sada druga. Evo pozdrav i za Čombeta i za Amira iz Čombe Špeda naravno, a Mehmed je direktor firme Napravio BiH, gdje sam ja proveo svoj početak karijere šofjera, vozača, i gdje sam proveo lijepe trenutke. Bilo je i vaki, bilo je i naki. Špedicija, ekipa, je uvijek napeto, nije nikad bajno. Ali koliko god da je napeto, nekad se izvuče nešto i pozitivno, pa bude malo i šalije, bude malo i svađe, bude malo svega, ali u suštini bilo je dobro. U Napravio BiH firmi sam putovao u sve zemlje Evropske unije. Znači da ne nabrajam sve, od Švedske do Litvanije, Latvije, Španije, Turske, znači sve smo proputovali što se moglo proputavati od Evrope što se tiče. I onda smo prešli kod Čombe Špeda. Čombe Šped sam radio pa jedno 7 mjeseci, samo Zagreb, Sarajevo, samo Zagreb, Sarajevo, nekad se skokne do Slovenije i vrati se odmah u Zagreb na utovar. Sad svi znate da smo otišli vani da radimo za hrvatsku firmu. Firma je MS Express. Dobra firma, izuzetna firma, korektna firma. Kako se dogovorite, tako vam je, znači nema laganja, nema foliranja. Svi mi koji dođemo da radimo, naravno, dogovorimo se odmah na početku za kakve pare ćemo raditi, koliko ćemo raditi, šta ćemo raditi. Evo u mom slučaju sad ova špedicija je. Sad nećemo priđe, možemo nešto spomenuti o bosanskim špedicijama. U bosanskih špedicija pretežno se ekipa radi na principu 10, 15, 20 dana na turi, neko i više ostaje pa dođe se tu, bude se dan, dva, eventualno tri i opet idete na put. Opet je to 10, 15 dana i opet dođete tu, budete 1, 2, 3 dana, maksimalno 4 nekad. 4 da Bog da, ali eto bude otprilike nekad. I opet se ide. Opet zavisi kako radite, kakav imate, na kakvoj ste poziciji u firmi, razumijete, ako ste tu, na primjer, 3, 4, 5 godina u jednoj firmi, ako ste dobar radnik, naravno da se možete dogovoriti da malo više odmorite, a ako ste tek početnik, to vam je dan, dva, idete odmah gore opet. Jer Otprilike tako to ide. Sad, evo, Hrvatska, uzmam u obzir Hrvatsku, u Sloveniji, evo, hajde, evo sad da kažem prvo par riječi za Sloveniju. Slovenija, ako Slovenija nije loša, ali u Sloveniji pretežno imate vikend slobodan. Ili radite malo više pa dobijete možda produženi vikend ili eventualno ima firmi gdje daju možda i 5 dana slobodno, ne znam tačno. Evo ako ima kolega nek me ispravi, nek komentaršu, naravno ne kažu. Svoje mišljenje o tom, evo za Hrvatsku ja vam kažem što se tiče i para i što se tiče i svega, ja sam došao da radim za 70 eura Njemcu. Znači ekipa 70 eura je Njemca, radi se minimalno mjesec dana, ide se kući do 10 dana. Znači radite 45 dana, idete kući 15 dana. Znači opet možete raditi kako se dogovorite, ali ne možete doći u firmu, dogovorili ste 70 eura Njemcu, dogovorili ste slobodno vrijeme do 10 dana, i sad vi nakon 2-3 mjeseca hoćete 80 eura, hoćete 90 eura, mislim možete tražiti. Ako imate posla, ako ima firma prostora, vi možete tražiti jedno firme hoće li vam dati ili vam neće dati. Mada ja mislim da moja firma, bar, da nema niko već u Njemcu 70 eura, svi su tu 70 eura, tako i kako je. Ali zato ima odmor. Nije sve ni u parama ljudi. Evo ja sam došao, kad sam došao u firmu, ovu MS Express, nakon mjesec dana, 2 rada u ovoj firmi, ja sam počeo dobivati ponude od drugih firmi iz Hrvatske da dođem kod njih da radim za 85 eura, za 90 eura, za 80 eura. Naravno, nisam htio da idem, mislim, nisam ni razmišljao o tim ponudama jer ne volim ja da mijenjam firme, ali jednostavno u ovom periodu dok sam bio kod Čombeta godinu dana, sad sam bio rekao da sam radio Zagreb 7 mjeseci do 8 i zadnja 2-3 mjeseca reći ovako jer sam bio samo godinu dana kod Čombeta, radio sam Beč Sarajevo. Nije loše ljudi, imao sam i odmora, imao sam svega, ali jednostavno pričao sam da ne želim da idem u Špediciju, da se vraćam, ali osjetio sam, mislim, i nagovješteno da mi je bilo u Čombe Špedu da će se vratiti u Špediciji, da će biti Njemačka, da će biti ovo, pa sam zato odlučio da idem u drugu firmu, to jeste vani u Hrvatsku. Slučajno sam naletio na MS Express i svidio mi se MS Express iz razloga zato što daje puno slobodnog vremena za odmor. Nisu uvijek bitne pare ljudi koliko je nekad bitan odmor. Znači, evo vidite, sad sam ja radio u firmi, evo zadnji mjesec ovaj, trebao sam da ostane 40 dana, međutim, direktor mi je poslao ranije smjenu 7 dana. Tako nešto, 6 dana, nema veze to, uglavnom bio sam na putu 34 dana. 34 dana sam bio na putu i odmarat ću 20 dana kod kuće. Odmarat ću 20 dana kod kuće radi Bajrama, zato što ide Bajram. Da nije Bajram, ja bi možda odmorio tu 10-15 dana, išao bi na posao, ali eto radi Bajrama, ljudi su progledali kroz prste, pustili su nas, hvala još jednom, pozdrav za sve uposlenike firme MS Express, hvala vam na korektnom odnosu, bar prema meni, ja nemam nikakvih problema s ljudima, ljudi su korektni jedan kroz jedan prema meni i ja gledam da ispoštujem što je do mene, znači da se svi smo došli da radimo, nismo došli da se igramo, nismo došli da se zazamo. Ja to tako gledam, ja sam došao da odradim svoj mjesec, 40 dana, koliko ću ostati nebitno, znači da odradim to i da idem kući lagano. Da se odmorim sa svojom porodicom, evo, sad sam tu, kući sam neki 5-7 dana, tu sam sa svojom porodicom konstantno, imao sam par kafica sa određenim članovima ekipe, pozdrav za vas s kojima sam se vidio, naravno, tu sam na raspolaganju kome mogu kad imam vremena da izađem u susret, tu sam, vidjeli smo se i sa Adicom, sa Emirom, sa Šabukom i tu nam je pristupio još Emin, opet se nadam da pravilno govorim, naš pomorac, ovom prilikom opet jedan pozdrav za njeg, pozdrav za Nihada, mog da ne kađeš družno, nežno te pozdravim, evo i za tebe specijalna pozdrav. Niko moj dobri, hvala i tebi što si došao da se upoznamo i da razmijenimo par riječi. I ekipa moja znači otprilike da vam kažem nije sve u parama. Negdje radite za veće pare, ali nemate slobodnog vremena. Negdje radite za manje pare, a imate slobodnog vremena. Tako da 70 eura, 90 eura, mislim, jeste razlika drastična u parama, ali kad ja dođem 10 dana, 15, 20 dana kući, ja se odmorim ko čovjek, a dok je on non stop radi za 90 eura, ima vikend slobodan, ljudi moji. Ne govorim ni za koju špediciju, ništa. Svak postoje na svoj način. Ja sam svjestan da špedicije koje zadužite jedan kamion, naravno da taj kamion ne može stoji 10 dana jer se to direktoru nikako ne isplati. Ja poštujem to i sve, ali to je posao za ljude koji žive, na primjer, u Sloveniji, pa odu u ponedjeljak, vrati se u petak, pa subota, nedjeljak od kuće, pa opet ponedjeljak sjedu, pa se vrate. To je znači posao za ljude koji su iz te države, a to nije posao za nas koji nismo iz te države, jer svako od nas ima porodicu, svako od nas želi da vidi svoje dijete, da vidi svoju suprugu, da vidi majku, babu, zavisi, tatu, evo, nebitno kako ko zove. Uglavnom, ekipa moja, tu sam htio da podijelim sa vama. Znači, ta iskustva nije sve u parama, ima nešto i u odmoru. Ima nešto i u odmoru. Da niste non stop u stresu, da niste non stop umorni, jer vi, ako imate vikend dok iz Zagreba, nebitno iz Varaždina, iz Ljubljane, dok dođete do kući od 12 da krenete, vi ne možete doći prije 6, 7, 8 kući, pogotovo ako ima gužve na granici. Znači, to je taj negdje, eto, otprilike 6, 7, 8 sati ste kući. Znači, petak na večer ste došli tu, isuširali ste se, jeli ste, već je to pola 10 ljudi, već ste u krevetu, spavate, sutra ustajete, subota vam je tu, trka, frka, dajte ovo, dajte ono, hoćete kafu s ovim, hoćete s onim, malo žena, malo porodica. Opet na večer spavanje, s nedelja poslije podne vi morate krenuti, vi u 12, 1, 2 morate krenuti, morate doći gore, morate leći, morate se odmoriti, morate se spremiti za ponedjeljak za rad. Tako da ja mislim da, po mom mišljenju, ovo što ja radim je sasvim korektno, 70 eura je sasvim korektno. To vam je 30 dana, 2100 eura, pa kom je malo, nek traži sebi firme gdje može više zaraditi. I to je to, znači, nadam se evo da sam na neki način uspio približiti neke stvari, činjenice vezane za posao i odmor i platu i zašto se ne ide da se radi za veće pare, zašto meni odgovara, meni lično odgovara, ko meni odgovara, neki dne ne traži bolje. Ali svaki ima svoj pravac, svaki ima svoje namjere, tako da nikom ničije mišljenje ne može usporiti. Neko voli više para, a neko voli više odmora. Ja u mom slučaju, ja više volim da sam tu malo kod kuće više dana, nego da imam više para. I eto ga, to će biti to što se tiče ovog videa, da ne bi dužili, već smo tu negdje u 14. 15. minuti videa. Tako, ekipa, hvala vam što ste gledali ovaj klip. Ne zaboravite naravno da se pretplatite na kanal, ako to već niste odradili, lupite jedan lajkić i ostavite vaš komentar. Mi, ekipa, se vidimo u drugom videu. Do tada, ugodan ostatak dana i čao!